U ovu našu akciju zajedno sa gradom Bjelovarom pridružili su se i cvjetni atelje Marina, koji ima sa gradom Bjelovarom i ugovor i jedini može saditi na javnim površinama koje su u vlasništvu grada. Šumarija Bjelovar također se uključila sa sadnicama drveća koje su poklonili, donirali za školska i dvorišta kao i dvorišta dječjih vrtića. Izuzetno nam je drago da su se svih pet vrtića na području grada Bjelovara kao i pet osnovnih škola i tri srednje škole uključile u ovu građansku inicijativu. Evo, ja sam sudjelovala u organizaciji ove gradske inicijative. Podržale su cijelu inicijativu svih pet škola, vrtići i srednje škole, a danas nas ovdje ima otprilike 60 volontera. Tako. Zato što se drvo kreće, kao i mi, a panč samo stoji na mjestu. Brava tematika.